narednom periodu travnik dolaze igrači za koje je neko mogao samo sanjati. Dakle, juče je stigao jedan igrač iz Meksika, trenutno je tu na probi. Sutra dolazi jedan igrač iz Brazila. U nedelju dolazi jedan igrač iz Portugala, jedan sa Jamajke i tako dalje. Moram reći da svi klubovi koji dolaze u narednom periodu u travnik ne mogu računati više na bodove. Da bi neko uzeo bod od travnika, morat će tone znoja da ostavi na terenu. Vagone energije i nezavidna kvalitet da pokaže. Jer nasuprot imat će dakle ove momke koji su danas ovdje prisutni sa nama, koji su spremni duplo više tona znoja da ostave na terenu, duplo više vagona energije da utroše i da pokažu svoj stvarni, objektivni kvalitet koji posjedu. Svako ko nas nadigra, sportski ćemo mu i pružiti ruku. Još jedna stvar, dakle, koja je vrlo bitna, u toku su pripreme za organizovanje skupštine navijača i simpatizera nogometnog kluba Travnik, koja će se najvjerojatnije održati sljedeće sedmice. I to je jedan dokaz kako želimo, dakle, okupiti sve ljubitelje nogometa u Travniku i kako želimo isključivo institucionalno djelovati. To udruženje i tekako će biti produžena ruka, dakle, nogometnom klubu i udruženje koje će imati maksimalnu podršku sadašnjih uprave. Ja bih sada evo iskoristio da krenemo, dakle, sa predstavljanjem novih igrača, a nakon toga pozvat ću i profesora Bajevića da nas ukratko informiše o dosadašnjim, dakle, radu i predstojećim pripremama i pripremnim utakmicama koje su planirane do početka prvenstva. Evo, za početak, dakle, krenut ćemo sa igračem koji je naše dobro poznato lice, dakle, čovjek koji je 3 godine bio u Travniku i u razgovoru sa njim rekao da su to te 3 godine najbolje u njegovoj karijeri. Dakle, to je Adis Nurković koji dolazi, dakle, iz nogometnog kluba Čelik Zenica. Evo, želim da vam... Čestitamo još jednom, evo. Zagrada sam. Zagrada ćemo i Arce, evo, ako imam nešto da prenesi našim simpatizijerima. Prije svega, htio bih da pozivim sve prisutne moje suigrače, predsjednika upravu, novinare. Pa ništa, da šta mogu da kažem. Ja se nadam da će ove polusezone cilj biti ispunjen, a to je opstanak Premier Ligi, da ćemo iduće godine nastaviti istim putem, odnosno boljim, i da ćemo napraviti svi, ono što svi mi želimo, to je bolji, kvalitetniji i uspješni plan. Sada ćemo zamoliti također igrača koji je isto tako doživio dobre trenutke u nogometnom klubu Travnik i koji je sa Travnikom, kada je igrao u Travniku, bio i prvi strijelac Premier lige. Peđa Ljudić, koji je dolazio. Igrač koji nam dolazi iz fudbalskog kluba Sarajevo, Karić Mahir. Mahir.
preskočili. Peđa, prosim, pozdravim. Ja isto da vas sve skupo pozdravim. Razlog mog dolaska u Travnik je prije svega ozbiljnost ljudi koji su sve preuzeli, naravno, čak sa predsjednicom Stanovićem. Mislim da će klub u narednom periodu imati jednu novu dimenziju sigurno. Jedini problem, možemo ga tako nazvati, je to bodovno stanje. Mi smo svi tu okruli i mislimo i vjerujemo što da možemo se to ispraviti i vratiti Travnik tamo gdje mu je reći. Igrač koji je prošlu sezonu nastupao u Kanadi, Aris Fazlanić. Svira na najvećem ovog pozitivna i svi su nas dobro prihvatili ovdje, ja mislim da ćemo napraviti neki veći rezultat ove godine. Da ćemo ne samo obje zbije topsa, neko već napredovat na kraju. Hvala. Također još jedan igrač koji je nastupao u Kanadi, a dolazi nam iz Beograda, Zarenda Mladić. Armin koji je prošlo se do nas upao u NK Novi Travnik. Toliko